vas Čver, a sada predsjednika nogometnog kluba Hajduka iz Splita, našeg Žutajna, Lukša Uvija Kokutica. Dobrodošli. Drugi. Drugi akumulirani pre...
peti akumulirani prekršaj iz skvera. Besplatni primjerak Dubrovačkog dnevnika uzmite u butigama Pemo, DB Kantum, Studenac, Tomi, Lidl, Minimarket Hladnica, Minimarket Prima, Grkeš Mokošica i Tisak Trafikama. Vaš Dubrovački dnevnik.